Ora, cima, ja sam Lovro i, evo male obavijesti za Lorek Show. Dakle, Lorek Show neće biti svaku subotu. Da ti hoćeš. Dakle, Lorek Show neće biti svaku subotu, nego će biti jednu subotu mjesečno. Znači, jednu subotu u mjesecu će izlaziti Lorek Show. Zato što sam skužio da je malo imbak ono, ne stignem. Zato što je dosta dugo treba da se napravi Lorek Show, a ja nemam toliko vremena, pa onda jednu subotu mjesečno će izlaziti Lorek Show. Tako da, eto, u ovom mjesecu možda će biti sljedeći tjedan Lorek Show, nisam siguran, ali eto. Znači, da ponovimo svaku subotu mjesečno Lorek Show, to znači svaku, bože, jednu subotu mjesečno Lorek Show. Šta kišeš ti, šta kišeš? Šta ti je? Jesi normalan? Da, i to je to.